Izložba u fotografskom ateljeu Antuna Miletića bavi se višegodišnjim radom tog dubrovačkog fotografa. Antun Miletić djelovao je od kasnih 1880-ih pa sve do 1925. godine. Njegov čuveni atelje bio je smješten na prvome katu kuće na križanju tadašnje Pucićeve i Zuzarine ulice, odmah do Dubrovačkog radničkog društva. Kroz taj atelje prošli su brojni njegovi sugrađani, kao i ostali koji su se zatekli u Dubrovniku, a htjeli su trajnu uspomenu na svoj kratki boravak u tome gradu. Iako je u povijesti fotografije ostao zapamćen isključivo kao ateljerski fotograf, Antun Miletić je često izlazio i van svog ateljeja i snimao razne društvene događaje, kao što su vjerske procesije, otvaranje nove Sokolane, rođendane i sve ostalo. Često je fotografirao ljude po župi i po Konavlima, a tom prilikom njihova pretkuća su zamijenila raskošan ambijent njegovog ateljeja, o kojemu se pisalo čak i u onodobnom tisku. Nakon 1922. godine Miletić seli svoj atelje iz grada na Pile u prostor nekadašnjeg fotografskog ateljeja svoga kolege Damjanija. Prema potpisima fotografa u Dubrovniku koje je izdavala Trgovačko-obrtnička komora, razvidno je kako se Miletić službeno bavio fotografijom sve do 1925. godine, no neke od sačuvanih fotografija upućuju nas i na nešto kasniji datum nastanka, što govori da se Miletić nastavio aktivno baviti fotografijom i u kasnim 20. godinama prošlog stoljeća. Na izložbi u fotografskom ateljeu Antuna Miletića predstavljeno je skoro 400 fotografija, od kojih je njih 200-tinjak iz fundusa našeg kulturno-povijesnog muzeja, a ostale su nam posudili privatni vlasnici i kolekcionari, kojima se ovim putem želimo još jednom iskreno zahvaliti. Izložba je tematski podijeljena na 12 cjelina. Gospođe i sinjorine su prva cjelina kojom otvaramo ovu izložbu. Među prvima fotografijama koje tu možete vidjeti su Ivana Rubricius de Bona, zatim Ivana i njezina sestra Marija Rubricius, te Ivana sa svojom prijateljicom Malvinom Svilokosi. Jedna od zanimljivosti ove teme je i portret Mare Koke iz Janjine. Naime, ona je bila sluškinja u kući Ernesta Katića i to je jedan od rijetkih portreta sluškinja koji su nam ostali sačuvani sve do danas. Iduća cjelina na izložbi su djeca. Tu cjelinu smo započeli sa 2 fotografije nastale 1903. godine na kojima možemo vidjeti kostimirane dječje priredbe. U ovoj cjelini pokazali smo i grupne i samostalne portrete djece s njihovim roditeljima ili prijateljima, kao na primjer Marušku Puljezi sa njezinim prijateljicama odjevenima u vile. Ova je cjelina zanimljiva zato što tu možete vidjeti i igračke djece s kraja 19. i početka 20. stoljeća. Na cjelinu djece nastavljaju se gospari gdje smo prikazali dubrovačku gospodu, od kojih bi svakako trebalo istaknuti čuvenog ljekarnika Vlaha Šarića, zatim imamo poprsje Meda Pucića i naravno dubrovačkog gradonačelnika Pera Čingriju. Iduća cjelina su gospođe i gospari. Tu imamo izložene portrete bračnih parova, tek vjenčanih, onih starijih bračnih parova, obitelji, prijatelja i tako dalje.
Čeljad iz Dubrovačkog kraja je jedna od najzanimljivijih cjelina, odnosno tema na ovoj izložbi. Tu imamo prikazane ljude iz Dubrovačke okolice, od Konavala, Primorja pa sve do Hercegovine. Zanimljivost u ovoj cjelini su portreti ljudi snimljeni ispred njihovih kuća. Naime, Miletić je često izlazio i van svog ateljea i snimao ljude u njihovom prirodnom ambijentu. Još jedna jako zanimljiva cjelina koja se nastavlja na ovu su crkovna Čeljad. Tu imamo prikazane portrete mladih svećenika, biskupa i tako dalje, ali ono što je publici svakako najzanimljivije je portret čuvene dubrovačke časne Dumne Mare Hrdalo, te Vito Goce u društvu svojih svećenika prijatelja. Nakon toga imamo jednu cjelinu koja se zove Skulari. Tu smo prikazali učenike raznih razreda sa svojima profesorima. Oni su se obično snimali po završetku školske godine. Slijedi još jedna jako zanimljiva cjelina, mala ali zanimljiva, zove se Sokolaši. Tu imamo grupne portrete članova Hrvatskog Sokola i njihove pojedinačne portrete. Svakako treba istaknuti Melka Čingriju i skupni portret Sokolaša prilikom otvaranja nove Sokolane 1906. godine. Na tu temu nastavlja se tema Soldati, gdje smo prikazali vojnike iz onodobnih vojski. Najzanimljivije među njima su fotografije gdje su se vojnici u ateljeu snimili sa svojim ženama ili zaručnicama. Tako možete vidjeti vojnike u odorama sa svim odličjima, a njihove odabranice su u narodnim nošnjama. Jedna mala, ali jako zanimljiva cjelina nosi naziv U teatru. Tu smo prikazali scene iz više kazališnih predstava. Zanimljiva je posebno Posljednja noć, koju izvodi Hrvatska diletantska pozorišna družina 1911. godine. Svi ti glumci dolazili su redovno u atelje Antuna Miletića, gdje su ispred bogato oslikanih paravana rekreirali razne scene iz tih predstava. Još jedna mala tema u ovom prostoru su muzikanti, gdje smo prikazali razna glazbena društva koja su djelovala u Dubrovniku u vrijeme Antuna Miletića. Tako se tu pored profesionalnih zborova i raznih gradskih glazbi našao jedan jako zanimljiv amaterski kvartet u kojemu je svirao dr. Jero Puljezi sa svojom suprugom Marijom Puljezi. Cjelina kojom zatvaramo ovu izložbu posvećenu Antunu Miletiću nosi naziv I svi ostali. To je jedna cjelina u kojoj smo prikazali fotografije raznovrsnog sadržaja. Tako tu možete vidjeti članice Hrvatskog crvenog križa iz 1914. godine, parobrod Gruž snimljen ispred Cavtata 1900. godine, te grofa Vita Goce ispred njegovog ljetnikovca u Trstenome, ili pak jednu možda od najzanimljivijih u ovoj cjelini, proslavu praznika rada snimljenu 1922. godine.